Poštovani gledatelji emisije Zapadna strana, dobar vam dan. Udruga Ozana sa Štrikeraj kafeom pokreće akciju Isprepletimo ruke, čiji je cilj pletenje i kukičanje rukavića za osobe oboljele od Alzheimerove bolesti i drugih demencija. Zato smo se pozvali u goste kod doktora Ninoslava Mimice, koji će nam reći više o tim bolestima, i kod gospođe Sandre Kerovec iz spomenute udruge, koja će nam više reći o samoj akciji. Pa evo, doktore Mimica, gospođo Kerovec, hvala vam puno na dolasku. Hvala vama što ste prepoznali našu akciju i što ste došli, evo mogu reći, prvi, a bit će sigurno velika gužva u buduće i svi će se zanimati u vezi naših rukavića, pomagača, a ja ću vam reći zapravo za koga je to namijenjeno. Bolesnici koji boluju od demencije, a najčešće je to od Alzheimerove bolesti, imaju različite poteškoće. Ono što je ljudima poznato i najbolje poznato, to je zapravo bolest zaboravljanja. Znači, to su ljudi koji ne pamte najbolje i s vremenom kako bolest napreduje, njihovo pamćenje sve problematičnije. Međutim, to nije jedini dio bolesti. Zapravo ono što mi ovdje želimo potaknuti ili pomoći su zapravo poremećaji ponašanja koji postoje s vremenom kako bolest napreduje. Mnogi bolesnici iz raznoraznih razloga postaju nemirni, nesuradljivi, ne razumiju da je potrebno napraviti ovo ili ono, imaju određene možda i strahove i to se sve reflektira u njihovom neadaptiranom ponašanju. I sad ćemo mi ovdje kroz ovu emisiju zapravo reći kako se tu može pomoći. Jasno da mi u bolnici ćemo apsolutno i razmišljati o farmakoterapiji, znači o lijekovima koji mogu pomoći u smirivanju tog bolesnika, ali postoje ovdje takozvane nefarmakološke metode i ovo je jedna od izvrsnih, ovi rukavići koji ćemo ovdje danas pokazati, kako se može postići gotovo isti efekt ili zapravo postići jedna sinergija da lijekovi bolje djeluju, odnosno da trebamo manje lijekova upotrijebiti da bi postigli smirenje bolesnika, njihovo adaptirano ponašanje i tako dalje. Znači, to je ideja Štrikeraj kafea i Ozane. I evo, kad smo mi to čuli, to smo obje ručke raširenih ruku prihvatili i drago nam je da ste vi se složili da krene akcija ovdje iz Klinike za psihijatriju Vrapče. Zašto baš je to dobro mjesto, po mom mišljenju? Zato jer se ovdje nalazi referentni centar za Alzheimerovu bolest i psihijatriju starije životne dobi od Ministarstva zdravstva, zapravo od Hrvatske. Jel? Prema tome, ovdje dolaze i najveći broj bolesnika takvih ili najteži bolesnici i tako dalje u vezi različitih konzultacija. I to je dobro mjesto za početak, a onda jasno to treba akciju proširiti na sva druga mjesta, to su znači druge bolnice, druge ustanove, ne samo psihijatrijske, nego gdje god postoje psihogerijatrijski odjeli, a to su i neurološke klinike gdje ima takvih bolesnika, pa mogu jasno poslije biti i domovi za starije ljude gdje ima opet osoba sa demencijom, odnosno takvih odjela i tako dalje. Dobar dan, ja sam Marija, autorica sam YouTube kanala i web portala Pletenje.net na kojem promoviram pletenje i heklanje. Prije svega zbog toga što je jako dobro za zdravlje, što sam iskusila i sama kao onkološki pacijent. U svojim rubrikama potičem pletenje, pogotovo sve humanitarne akcije. Jedna od najdražih mi je akcija udruge Ozana s izradom rukavića za oboljele od Alzheimerove bolesti. Tako da i sama svaki put od ostataka materijala napravim jedan i pošaljem ih. Danas isto tako idem u žensku udrugu Katarine u Josipdolu da im pokažem kako se izrađuju rukavići kako bi one mogle raditi iste. Zovem se Zorica Marina Janrlić, predsjednica sam ženske udruge Katarine. Naša udruga bavi se tematikom rune, bavi se štrikanjem, heklanjem, tkanjem, pređom. Međutim, na naše veliko zadovoljstvo, na poziv gospođe Marije Bašić,
Javile smo se da humanitarno sudjelujemo u aktivnosti za korisnike kojima su potrebni rukavići. Ovdje smo sakupili razne ostatke vune gdje mi želimo iskoristiti u humanitarne svrhe za namjenu za koju je potrebno, znači ovi rukavići. Izrada ovih rukavića za našu udrugu, osim što je za dobrobit korisnika, je i za nas, zato što možemo razvijati kroz igru različite figurice, možemo kreirati svoje ideje, a ujedno možemo razviti igru boja. Jako se veselimo projektu koji smo s radošću prihvatili da ga izrađujemo i koji ćemo sa veseljem privesti kraju. Što se nas tiče kao udruge, doista nam to je od velikog značaja. Nalazimo se u Štrikeraj kafeu centra i udruge Ozana. U tijeku je naša akcija Isprepletimo ruke, tijekom koje izrađujemo rukaviće za oboljele od Alzheimera i drugih demencija. Takvi rukavići njih mogu opustiti, malo umiriti, okupirati njihove ruke i potaknuti njihovu motoriku i spoznaju. Svi su rukavići vrlo šareni, kao što možete vidjeti, pristižu nam u velikom broju, a svaki od tih rukavića obično je potrebno i dodatno doraditi, zbog toga što želimo da oni imaju po sebi što više ukrasa, kako bi zapravo i ta njihova funkcija koja se želi postići bila što bolja, znači što više. Može se svi vide. I neko koji inače nudi kave, danas se nudi rukaviće. Ne kave, nego rukave. Da, ne kave, nego rukave. Odustala sam još nešto reći. Znači, htjela bi se zahvaliti stvarno svima koji izrađuju ove rukaviće za nas. Možda bi sve oni koji su sad nisu pridružili, da se pridruže. Znači, potrebe su dalje velike. Razgovaram s gospođom Marijanom Ivanišević, diplomiranom medicinskom sestrom u psihijatrijskoj klinici Vrapče. Vi koristite u svom radu na korist vaših pacijenata ove rukaviće pletene koje udruga Ozana koncipira kao ideju i koje u suradnji s Ozanom pletete i vi u bolnici. Pa recite nam neke vaše dojmove o primjeni tih rukavića. Evo, od kad smo počeli primjenjivati rukaviće, primijetili smo da su naši pacijenti puno mirniji, smireniji, opuštaju ih i zapravo potiču njihovu motoriku i spoznaju. To znači da neki benefiti postoje, vjerojatno trebate i nešto manje psihofarmaka u upotrebu rukavića. Naravno, naravno.
Hvala lijepo što pratite nastajanje ove akcije. Kao što je mnogima poznato, sutra je svjetski dan Alzheimerove bolesti, 21. rujna, i povodom toga mi radimo ovu instalaciju. Svjetski dan Alzheimerove bolesti obilježava se svugdje u svijetu, bit će obilježen i u Hrvatskoj na mnogim mjestima, ali mislim da je ove instalacije koje će pobuditi pažnju mnogih, pitat će se o čemu se tu zapravo radi, a onda će kroz priču koja će biti ovdje pokazana i naše informativne letke koje će ovdje biti sutra postavljeni, će se reći zapravo da se radi o takozvanim rukavićima. Znači ovo su veliki rukavi koji ukazuju na male rukaviće kao jednu nefarmakološku metodu pomaganja skrbi, brige za osobe s demencijom, znači njihovog smirivanja, a onda posredno tome osoba i treba uzimati manje lijekova za smirenje ako se smiri na neki drugi nefarmakološki način. A evo ga, to nam je omogućila udruga Ozana koja kroz svoje korisnike koji opet imaju neki drugih poteškoća zapravo pomaže jednoj drugoj skupini bolesnika. Tako da je to jedan jako lijepi primjer zajedničke suradnje i dvije ustanova i dvije skupine populacije bolesnika, a evo ga i zapravo obilježavamo jednu globalnu akciju.